Pa smo čekali rednu konferenciju da odgovorimo na to. To su posljedice očitovanja na amandmane na gradski proračun. To ste pitali i jučer, pa smo obećali da ćemo danas odgovoriti na konferenciji za medije. Naime, na gradski proračun o kojem će biti rasprava, a vjerujem i glasanje, u četvrtak na sjednici gradske skupštine je podneseno ovaj put za 38 amandmana od strane gradskih zastupnika. I mogu reći da ćemo prihvatiti od tih 38 amandmana 9 amandmana. Od tih 9 amandmana 5 amandmana su od strane kluba SDP-a. 2 amandmana su zajednička od kluba SDP-a i kluba Možemo Zagreb i naš Novi Ljevice i Oraha. 1 amandman je od HDZ-a i 1 amandman je od MOST-a. Kratko ću reći koji su to amandmani. Više o tome možete naći na web stranicama skupštine što se tiče očitovanja i popisa amandmana koji su prihvaćeni i zašto su prihvaćeni.